Šestanbuš DOO iz Preloga već 20. godinu uspješno razvija i proizvodi antibalističke borbene kacige. Društvo je u svijetu najpoznatije upravo po visokoj kvaliteti zaštitnih kaciga, koje se proizvode prema standardima NATO-a. Zahvaljujući trima vlastitim patentima, kacige Šestanbuša su jedinstvene i predstavljaju brend vojne industrije zaštitne opreme. Svoje proizvode isporučuju u 50 zemalja svijeta, na četiri kontinenta, te izvoze 98% svoje ukupne proizvodnje. Šestan bush je moderna privatna tvornica koja uz vlastite vrijedne stručnjake raspolaže i suvremenim visokim tehnologijama koje odgovaraju kompleksnim zahtjevima proizvodnje vojne opreme.